Poštovanje, dobar dan, moje ime je Domago Miloslavić. Danas vam ponovno na predstavljanju imamo jedno nevjerovatno interesantno kućište, jedan od omiljenih odabira od naših dečkiju sa Avenio Slagaone. Riječ je o Kugar tvrtci, riječ je a specifično o Panzer Max kućištu. Riječ je o jednom stvarno nevjerojatnom kućištu, pogotovo u cijenom rangu o kojem danas pričamo. Riječ je oko 1000 kuna, ali ovdje govorimo o jednom kućištu koje je po meni osobno bez presedana u bilo kojem obliku na tržištu. Kao što vidite, riječ je o full kućištu. Znači, ovdje govorimo o najvećoj mogućoj veličini jednog desktop kućišta. Sama njegova specifičnost je u tome što je nevjerojatno modularno. Prvo i osnovno, svaka ova strana, kao što vidite, je odvojiva, no to ćemo detaljno kasnije proći. Impozantno je kod ovog kućišta sama širina. Znači, nekako normalno kućište bi, tako rečeno, zauzimalo ovaj ovdje prostor, jel? Znači, ovu širinu, a ovo kućište je dodatno prošireno sa 3 cm sa svake strane, što daje dodatnu mogućnost za provođenje kablova i za samo strujanje zraka unutar kućišta. No, krenimo sa brojnim mogućnostima ovog kućišta, jer stvarno ima toga za spomenut. Krenimo, tako rečeno, sa gornje strane. Kao što vidimo, sadrži dvije ručke koje su, tako rečeno, ugrađene samo kućište. One se daju skinuti, ali s obzirom na njenu modularnost i općenito, ajmo reći, dio koji nam pomaže prilikom prenašanja je definitivno topli plus. Krenimo dalje, znači sa gornje strane vidimo da su oba dva gornja panela odvojiva, znači ona su modularna, te unutar same ovog beja, to jest kadice kako bi ovako nazvali, nalazimo prostor gdje je sve spremno za instalaciju punokrvnog hladnjaka za vodeno hlađenje. Same veličine, tako rečeno, ovdje nemaju granica s obzirom na količinu samog prostora, pa tako možemo sve do 1060 mm hladnjak instalirati ovdje. Dapače, čak postoji mogućnost na ovo samo kućište instalirati dva hladnjaka od 280 mm u jednoj, tako rečeno, sandvič kompoziciji između kojih bi zapravo stavljali same ventilatore i na takav način poboljšali hlađenje u svakom mogućem aspektu. Jako, jako interesantna mogućnost ovog kućišta. Krenemo onda dalje, naravno, sa same prednje strane. Vidimo, naravno, Kugarov logo. Imamo ovdje jednu sklopku, to je potenciometar gdje zapravo reguliramo brzinu okretaja ventilatora. Također moramo napomenuti da ova sklopka ima, naravno, svoju jako bitnu funkciju, jer ovo kućište dolazi sa 3 ventilatora koja su već predinstalirana u samo kućište. Na prednjem pročelju imamo 4 USB slota, to je 4 USB priključka. Od toga su 2 3.0, 2 su 2.0 i, naravno, tipični audio input-output konektor, jel? Također sa prednje strane dolazi prostor sa CD-DVD prostorom za 5,25 inča, te još jedna jako interesantna funkcija, također prednji dio je također modularan, gdje možemo pristupati samom prednjem dijelu, gdje također postoji još jedan prostor, evo da malo bolje pokažemo, gdje postoji još jedan prostor i zapravo vidimo gdje možemo staviti još jedan hladnjak od 280 mm na prednju stranu. Tu vidimo dva ventilatora koja dolaze unutar samog kućišta. Ona su se pokazala stvarno tiha i elegantna, tako da po meni osobno možda čak nije niti nužno mijenjati same uređaje koje dolaze sa samim kućištem. Ajmo sad do onoga bitnoga, a to je šta se zapravo nalazi unutar same, tako rečeno, utrobe kućišta. Samo otvaranje je nevjerojatno dobro riješeno, klik, tako rečeno, i samo kućište je fizički otvoreno. Kao što vidimo, sama količina prostora u ovom kućištu je bez presedana. Ne samo u samu, kako bi rekli, širinu i visinu, nego sama dubina je nevjerojatno, nevjerojatno prostrana. Naravno, trej za matičnu ploču, ogromna količina prostora, više nego dovoljno, 3,5-inčnih, 2,5-inčnih, 5,25-inčnih slotova. I vidimo ovdje jedan shroud koji po defaultu prekriva sam PSU, to je power supply unit koji dolazi, koji se kupuje zasebno, a nalazi se naravno tu u donjem treju. Neki će možda zamijetiti ovu jednu kuticu ovdje. Znači, ova kutica nam zapravo sadrži još jedan interesantan podatak. Znači, unutar same kutice se nalaze, naravno, uputstva, jamstvo, te jedan specifični nosač koji se montira na sami prednji dio kućišta kojeg možemo koristiti kao nosač za naše gaming slušalice. Stvarno se vidi da je ovo kućište dizajnirano za gejmere, od gejmera, neke detalje stvarno nevjerojatno su interesantno riješeni. Znači, ovo govorimo o samom tom, ajmo reći, bočnom pročelju. Ajmo sada spomenuti i samo stražnje pročelje koje je isto nevjerojatno interesantno. Također, na isti način možemo otvoriti samo kućište. Panel se otvara doslovce putem jedne, kako bi rekli, klapne. Kao što vidimo, prostor za diskovlje
znači vidimo ovdje dva prostora, te naravno za 3,5 inča bočni dijelovi ovdje gdje možemo instalirati sve i svašta. Isto jedna interesantna stvar, upravo zbog te specifične debljine samo kućišta, ovdje možemo provesti apsolutno bilo koji kabel da on bude nevidljiv sa prednjeg pročelja, što daje jednu dodatnu eleganciju prilikom samog slaganja i naravno čim bolji protok zraka. Kao što vidimo, tu su poznate membrane gdje su sve spremno za provođenje kablova. Napominjem da svaki ovaj tray, kao i svaki oblik, tako rečeno, plastike i metala je modularan na ovom kućištu. Što bi značilo da je sve, kako bi rekli, na šaraf, da se sve da skinuti i sve se da izmijeniti i modificirati. Upravo iz tog razloga ovo kućište je jedno od najinteresantnijih kućišta na tržištu i imamo jako puno iskustva s ovim kućištima. Dapače, čak na jednom od naših demo uređaja ovo kućište je već, tako rečeno, 2 godine obujmuje tu samu konfiguraciju. To samo kućište je preživjelo, kako bi rekli, sve moguće i nemoguće sajmove izlaganja. I dan danas je, tako rečeno, u tvorničkom izdanju bez iti jedne ogrebotine, što daje do znanja da je riječ o jednom nevjerojatno kvalitetnom kućištu koje je napravljeno da izdrži, da je napravljeno za nošenje po LAN partijima, koje je jednostavno dizajnirano, kao što smo rekli, od gejmera za gejmera. Kao nekakvu završnu misao, mogli bi zaključiti ovu čitavu priču. Ukoliko tražite nešto što je bez presedana među najboljim kućištima na tržištu momentalno, sa nevjerojatno dobrim protokom zraka, sa izvrsnim cable managementom, sa jako puno dodatne opreme, a da ste, tako rečeno, ograničeni cijenom do 1000 kuna, naša topla preporuka od strane Mikronisovog gaming tima, jer ovo kućište se pokazalo nevjerojatno kvalitetnim i zapravo je to naše go-to kućište za bilo koji high-end build koji izlazi iz Avenija, iz jednostavnog razloga, evo vidite ga kako je, bez presedana jedno od najkvalitetnijih na tržištu. Ovom prilikom vas pozdravljam sve, uživajte u ostatku dana, svako dobro i doviđenja.